U Hrvatskoj svake godine iznenadni srčani zastoj odnosi čak 9.000 života. Unatoč tome ne postoji sustavna edukacija neposrednog oživljavanja. Zato je kampanju Oživi me pokrenula zaklada Hrvatska kuća srca s udrugom STEP, studentima Zagrebačkog medicinskog fakulteta i liječnicima okupljenima u toj udruzi, te pod stručnim pokroviteljstvom Hrvatskog kardiološkog društva. Svakog sata umire jedna osoba. Čak 80% slučajeva srčanog zastoja događa se izvan bolnice, u domu, na ulici, na radnom mjestu. Pošto hitna pomoć dolazi u Republici Hrvatskoj u prosjeku na mjesto događaja, na mjesto nesreće u roku 10 minuta, a u ruralnim sredinama to je i 20 minuta, jako je bitno da građani znaju postupke neposrednog oživljavanja kako bi osobi u srčanom zastoju mogli pomoći što prije, što ranije i tako joj pomogli da prežive. Svaka minuta je od presudne važnosti. U vrijeme srčanog zastoja zapravo događa se prestanak cirkulacije. Naši organi i tkiva ne dobivaju više krv i ne dobivaju kisik, a najosjetljiviji organ na nedostatak kisika je mozak. Ako u već prvih nekoliko minuta ne započnemo sa ranom reanimacijom, odnosno masažom srca, i mozak ne dobiva kisik, nastaće trajna oštećenja i to će za osobu u srčanom zastoju biti pogubno. U svega 4 koraka nekome možemo spasiti život. Prvi korak je prići osobi te provjeriti je li pri svijesti. To radimo da osobu nježno primimo za ramena, lagano pretresamo i glasno pitamo je li dobro. Ako osoba ne odgovara, znači da nije pri svijesti. Tada je potrebno otvoriti dišni put na način da nježno zabacite glavu, te tijekom 10 sekundi slušate, gledate i osjećate diše li osoba normalno. Ako osoba ne diše normalno ili ne diše uopće, pozovite 194 ili 112. Dok čekate hitnu pomoć, potrebno je početi oživljavanje. Kompresije se izvršavaju tako da se na sredinu prsnog koša postavi korijen dlana jedne ruke, drugu ruku postavimo preko te ruke, te nagnemo se iznad osobe i krenemo utiskivati prsnu kost brzinom od 100 do 120 puta u minuti. Dakle, brzo i snažno 5 do 6 cm u dubinu utiskujte sredinu prsnog koša. Primjenjujte kompresije sve dok osoba ne pokaže znakove života ili dok ne stigne hitna pomoć. Na svojim mobilnim uređajima možete skinuti aplikaciju Oživi me koja vas može voditi kroz ova 4 koraka. Ljudi se boje svega što im je nepoznato. Međutim, kad su bili suočeni sa postupkom oživljavanja na ovim edukativnim lutkama, shvatili su da se radi o vrlo jednostavnim i lakim postupcima koje može zaista svak naučiti. I tako mogu zaista pomoći osobi koja je unesrećena, koja je u srčanom zastoju i spasiti joj život. Stopa preživljavanja od iznenadnog srčanog zastoja u Hrvatskoj je svega 10%. Primjerice u Nizozemskoj je 40%. Važno je, ističu naši sugovornici, naučiti građane kako pomoći, ali i povećati broj osoba koje su spremne pružiti prvu pomoć. Zbog toga žele potaknuti mjerodavne institucije da edukaciju oživljavanja uvedu unutar sustava obrazovanja.